Jeste vi sad izašli iz sjene Velibora Sinčića? Gospodine dragi, ja ću vam reći samo jednu stvar. Ivan Vilibor Sinčić je najbolji, najpošteniji čovjek kojeg sam ja ikad upoznao u svom životu, a da se bave politikom. On je kolega koji mi nije okrenuo leđa onda kada su mu svi govorili da mi okrene leđa i onda kada su mu ljudi govorili ja bi glasao za Živi zid da nema Ivana Pernara. To su mu govorili i govorili su mu da se makne od mene, da me udalji iz stranke i tako dalje. Međutim, onda kad su svi mediji, svi ljudi mene napadali, on je mene štitio i branio. I tom gospodinu ja ću biti lojalan dok sam živ. Znači, dok ja živim, taj gospodin će imati moju podršku i ja ću stajati uz njega. Znači, radi se o moralnoj i poštenoj osobi koja nije išla za time da eliminira mene, iako je znao da ću u nastupima u Saboru vjerojatno njega nadigrati, već me volio i poštovao. I ja njega prihvaćam kao predsjednika svoje stranke i kao svog šefa i uvijek ću gledati u njemu autoriteta i uzora, jer je on napravio ono što se činilo nemogućim. On je osvojio 300.000 glasova na predsjedničkim izborima, išao je sam protiv svih. A Vladimira Palfi? To je to. Vladimira Palfi je uz njega najpozitivnija osoba koju ja znam na političkoj sceni. Ta djevojka je dobra kao kruh, nikada mi nije leđa okrenula, štitila me i branila od svih udaraca, sprijeda i odozada me štitila i njoj mogu podići spomenik. I ona je nekad znala i na mene vikat svaki put kad je vikala, je s razlogom vikala i od nje sam puno naučio život. Zašto je vikala na vas? Jeste, koji je to bio razlog? Pa kako to izgleda? Gledajte, u životu čovjek radi greške. Onda bi ona rekla, Pernar, ne smiješ to raditi. I onda recimo, ona je meni uvijek govorila, Pernar, moraš nositi odijelo, moraš biti fino obučen. A ja sam uvijek se volio klošarski oblačiti, ne znam, traperice, neke teniske, a treba u politici cipele, jer u politici vam ljudi pate na vanjštinu, na formu. Oni pate na odijelo, jer oni, prosječan birač misli da odijelo čini čovjeka, da ako je neko u odijelu da je on dobar čovjek i političar, a ako nije u odijelu da je loša. Ja to nikako nisam htio prihvatiti. Onda ona meni rekla, Ivane, ako ja to tebi lijepo kažem, ti mene nećeš poslušati. I onda ona vikne na mene, Pernar, obuci odijelo, uzmi cipele, kakve su ti to tenisice i tako dalje. Ali hoću reći da je ona svaki put kad je vikala na mene, je vikala iz pozitivnog razloga jer je htjela da budem bolji političar, bolji čovjek i da imam bolji javni nastup. I ja sam zahvalan svaki put kad je ona vikala na mene, jer je ona mene na neki način me... Sad to zvuči smiješno, ali ona je meni rekla, Pernar, to kak ti gledaš na svijet i kako ljudi drugi gledaju na svijet, to su dva različita pogleda. Ti voliš sve ljude, ti ne gledaš vanjštinu, ti gledaš kakvi su ljudi, veli ljudi ti takvi nisu. I ona je mene puno toga naučila i ja njoj mogu, kažem, samo kapu skinuti i reći, Vladimira, hvala ti za sve.